vidjeti još jednog delegacije Jadranske regije u razgovoru sa povjerenicom Europske komisije, gospođom Hübner za regionalni razvoj, i ona je izražila maksimalnu podršku našim projektima na Jadranu, a to su projekti koji se tiču naravno kulture, zaštite okoliša, gospodarstva, ribarstva i mnogo zajedničkih tema. Drugo što je svakako bilo za Istru jako važno je razgovor koji sam imao u DG Enlargement, gdje smo razgovarali s gospodinom Davijem vezano za situaciju oko tvornice Rockwool. I ja sam bio vrlo decidiran, kao što sam bio do sada svaki puta, ta tvornica se mora dovesti u red ili jednostavno neće moći raditi. Ja mislim da sam bio potpuno uvjerljiv u tome da su argumenti koji su neki drugi očito iznosili su potpuno netočni. Utvrđeno je da ta tvornica šteti zdravlju i okolišu i ta tvornica ne može raditi ako se ne dovede u red. I